1999. godine pojavljuje se prva Toyota Yaris, a danas vam predstavljamo četvrtu, najnoviju generaciju ovog malog gradskog automobila. Sad idemo u uvodnu špicu, a u nastavku pogledajte šta nam donosi ovaj itekako lijep mali auto. Sa prednje strane, novi Yaris je potpuno redizajniran. Ako pogledate ovaj automobil, ono što prvo možete primijetiti jeste da nema više onog prepoznatljivog X-a koji je postojao na ovim modelima, međutim sada izgleda i tekako zanimljivo. Odnosno, pogledajte vi ovaj prednji kraj kako ovo izgleda. Jednostavno, perfektno. Što se tiče samih farova, oni su potpuno redizajnirani u ovom slučaju, te dolaze sa LED linijom i ova tri segmenta koje služe za dnevno i dugo svjetlo, odnosno oboreno i dugo svjetlo. I moja preporuka ako kupujete ovaj automobil, da budu ovakvi farovi. Isto tako sve u detaljima. Ako pogledate ovaj dio, nalazi se neki kao 3D izgled karbona, potpuno nova maska, jako fina, i ono što je jako bitno na ovom automobilu jeste da se nalaze proširenja. Ove ivice ovdje su jako dobra stvar, a možete pogledati da on ipak je nekako malo širi automobil, što je jako bitno za današnje vrijeme. S bočne strane, novi Yaris itekako izgleda zanimljivo. Moram naglasiti da je ovaj automobil smanjen, a u stvari je narastao. Sad, nikom nije jasno kako to, odnosno neki dijelovi automobila koji su korišteni za dizajnerske dijelove plastika su ukinuti i sada ovaj automobil u dužini iznosi 3,9 metara, u širini 1,7, dok u visini samo 1,5 metar. Ono što se meni sviđa na ovom automobilu jeste da on ima na prednjoj strani i na zadnjoj strani proširenja. Ovdje postoji još jedna stvar koja se meni apsolutno ne sviđa, a to je riječ o ovom prelazu boje. Moje lično neko mišljenje je da bi ovaj automobil bio mnogo ljepši da je crna sa plavom bojom, međutim, ovoj kombinaciji meni se ne sviđa, ali ne leži tu problem. Problem je u tome što je ovaj prijelaz jako loše urađen, te ako zagrebete noktom osjetit ćete da se nalazi boja plava preko bijele. Ne znam zašto je to Toyota uradila, ali mislim da je postojalo mnogo ljepše i mnogo bolje rješenje. Sa zadnje strane prava poslastica, ili da jednostavno stanemo ovako kao neki sumohrvač, jer ovaj automobil jednostavno tako izgleda. Zbog ovih njegovih proširenja, potpuno novih stop svjetala, ove crne, ajde da kažem šanka malog, neki mini šank, i naravno tu je i krovni spoiler. Za mene je ovo čista desetka. Jednostavno pogledajte kako široko ovaj automobil izgleda, kako je zanimljiv i ne mogu da vjerujem da mogu reći da je Japanac napokon napravio kvalitetan auto, što je uvijek bio, i sada je napravio dizajnerski, možda jedan od najljepših automobila ikada u kategoriji malih gradskih auta. Ono što moram isto tako reći jeste sam prtljažnik. Nije nešto preveliko, jer naravno gradski automobil, međutim njegov volumen iznosi 286 litara, što za opet ovaj automobil koji je ispod 4 metra, ovo je sasvim dovoljno. E sad, pošto smo sve vidjeli što se tiče samog izgleda, jer nećemo mnogo da pričamo o tome, kao što svi možete da vidite, auto izgleda perfektno, ostala nam još jedna stvar, a to je njegov agregat, koji ćemo sad pokazati, a poslije toga idemo malo u unutrašnjost i vožnju u jednom, ajmo reći, zajedno planu, pa da vidite šta sve može ovaj novi Yaris, jer automobil je itekako zanimljiv, jako lijep, i što bi rekli, možete ga voljeti ili ne, ali nikako ignorisati. Pogonski agregat na novom Jarisu na našem testu je 1.5 benzinac koji isporučuje nevjerovatnih 125 konjskih snaga. Ovaj automobil, odnosno ovaj agregat, je uparen sa šestostepenim manuelnim mjenjačem i mogu vam reći da je jako ekonomičan. Odnosno, na testu potrošnja je bila negdje između 4 i 5,5 litara, zavisnosti da li se nalazite van grada ili u gradu. Što se tiče samog mjenjača, jako fino je ukomponovan sa ovim agregatom, a u ponudi se nalazi još jedan 1.0 benzinski agregat, te onaj hibridna verzija, odnosno 1.5 i hibridni pogon sa 115 konjskih snaga. Sad kad smo vidjeli sve što se tiče samog agregata, automobila, vrijeme je da krenemo u vožnju i da zaista uživamo u novom Jarisu. Unutrašnjost Toyota Yarisa je potpuno redizajnirana kao i kompletan automobil. Sada itekako lijepo izgleda, te je i dalje onaj okorjeli Japanac, što se meni iskreno i sviđa. Zašto kažem okorjeli Japanac? Zato što se oni vode politikom da sve mora biti jednostavno, funkcionalno i da je sve na svom mjestu, kao što je u ovom automobilu. Međutim, ima jedna nelogičnost koja samo kod njih prolazi, ali sad ću reći šta je tu. Pa sad ovo. Ovaj automobil ima potpuno promijenjen volan koji jako fino izgleda, finog je dizajna, jedino ovaj centralni dio iskače iz volana gdje se nalazi airbag i svirena. Pored toga, ispred vozača se nalaze 3 displeja, odnosno obrtomjer, brznomjer i bord kompjuter, koji jako fino izgledaju, lijepe su rezolucije i stvarno nemam ništa protiv toga. Centralni displej je jako veliko, osjetljiv na dodir, super je rezolucija i naravno zadržali su ove dugmiće što se meni itekako sviđa. I nelogičnost najveća jeste da ovaj automobil uz sve ove dodatke koje ima uz ovu tehnologiju ima, vjerovali ili ne, manuelnu klimu. Ovo samo prolazi Japancu, jer su oni u tom nekom njihovom fazonu. Ako im neko kaže, znate, to nije sad to tako, drugačije se radi, ne. Oni piče svojim fazonom, rade onako kako oni misle, a automatsku klimu možete dobiti tek u onim najvećim paketima opreme. Po meni, za automobil koji košta 30.830 konvertibilnih maraka, što je malo više od 15.000 eura, ovo je nekako nevjerovatna stvar. Upravljivost ovog automobila je iznenađujuće jako dobra. Što se tiče samog volana, on je itekako precizan, bukvalno gdje god vi poželite i gdje god okrenete, automobil će ići u tom pravcu. Kao što sam rekao, jedina mana su sjedišta koja su ipak malo tvrđa, međutim isto tako nemojte očekivati u ovom automobilu da se osjećate kao u nekoj limuzini, jer je gradski mali auto i nema logičnosti da to bude, ali ako ćete malo dinamičnije da ga vozite sa ovih 125 konja, to je moguće jednostavno, ali ako dođu već neke neravnine i to morat ćete malo prekočiti da ne bi bilo neželjenih posljedica kao što je razbijanje točka, kartera, prednje maske, a mislim da je stvarno žalosno da se ova maska ovakva razbije. I na samom kraju dolazimo do zaključka. Moje mišljenje za novu Toyota Yaris jeste da sa vanjske strane je definitivno jedan od najljepših automobila na tržištu ovog momenta. Izgleda i agresivno, i sportski, i lijepo, i primamljivo, i kupili bi ga i mlađi i stariji, jednostavno čista 10. Unutrašnjost je već malo drugačija priča, ali kako i ne bi bila kada je ovo Japanac, nije toliko krcat pun opreme, jedinu zamjerku imam tu manuelnu klimu i mogu reći da mi je cijena od 30.000 i velika i mala, ne znam ni sam šta bi tačno mislio. Bilo kako bilo, sam automobil je odličan i na kraju moja ocjena bi za njega bila negdje jedna čista 9. Eto, to je to. Mi se vidimo u idućem testu, a do tada vozite sigurno i uživajte u kilometrima.